Povijesni trenutak i slika za pamćenje. U zraku se osjećamo ponos, zadovoljstvo, sreća, a i zahvalnost našim hrvatskim braniteljima koji su nam zapravo ovo sve omogućili i ovo je jednostavno let zahvalnosti. Ovako sudjelovati u novoj letjelici i nečemu što smo čekali 15 godina od kad smo se prijavili za pilota. Mislim, ja 15, neko više, neko manje, ali stvarno velik let. Iako vremenski kratak, bio je to golem let. Od danas Hrvatska ima novu borbenu moć. Prvi put naoružanim helikopterima upravljali su hrvatski borbeni piloti. Upravo tako. To možemo s ponosom istaknuti da je borbena moć sa hrvatskim pilotima i sa izvidničko-borbenim helikopterima trenutno spremna. Dokazali i pokazali su to i nedavno na poligonu Slunj. Kruna obuke bilo je bojno gađanje i raketiranje. Kad sam prvi put stisnuo okidač na cikličnoj palici i te vibracije koje su se javile prilikom glasnog ispaljivanja metaka je neopisiv osjećaj. Evo, u ovom tjednu smo zapravo napravili to bojevo i dnevno i noćno gađanje. Bilo je to zapravo jedna 48-satna oluja hrvatskih pilota i tehničara. Nakon koje su i doslovno od pilota postali borbeni piloti. Američki instruktori impresionirani, rezultati gađanja fantastični. Varnice, iskre s pogođenih tenkova frcale su na sve strane. Pa eto, i jedna američka kamera je neočekivano, dakle, pošto nisu očekivali da će biti direktnih pogodaka, malo je stradala, ali mi smo ponosni i zapravo smo se smijali svemu tome i uživali. Baš kao i Zadrani, koje je hrvatska zračna konjica na povratku iz Knina došla pozdraviti na gradskoj rivi, kao i ostale letačke posade kninskog mimoleta.